Pozdrav dragi prijatelji, vrlo smo sretni opet vas pozdraviti. Danas ćemo razgovarati sa cijenjem Igorom Mihajlovićem i Danilovim. Pozdrav. Igor Mihajlović, u našim emisijama često ističete da se ne treba razočarati u ljude. Jer Bog se još nije razočarao u nas ljude pa ne trebamo biti razočarani u sebe. I nikada ne bismo trebali odustajati. Znate, vaše riječ uvijek su ogromna podrška za naše gledatelje. A ja, posebno za ljude koji su posrnuli negdje na duhovnom putu, upali u zamku svijesti i nalaze se u stanju očaja i malodušnost. Nažalost, povremeno ljudi upadaju u takve priče i situacije, pišu nam, pričaju nam svoje priče i traže savjet. Evo jedna od tih priča. Što učiniti kad sam posrnio i već sam puno truda i pažnje posvetio rješavanju materialnih problema? Nastaje vrlo ugodno stanje čak i za svijest. Iako ona ta koja je predlagala obraćanje pažnje na izvanjskoj, I kao da se nađeš u žele, u slijep, gluh, jako opterećen i pitanje u glavi. Kako se izvući iz ove močvare svijesti? Zapravo je vrlo jednostavno prijatelju. Shvaćam da mnogi ljudi, pogotovo ako su barem malo okusili Božje ljubavi, kada kasnije opet padnu u vlast svijesti, silno žele vratiti to stanje. Uh -huh. Oni koji nisu iskusili Božju ljubav, pravu slobodu, pravu unutarnju radost, tu ispunjenost. Oni to ne shvaćaju. Oni ne shvaćaju i ne mogu razumjeti tu žitkost svijesti, sličnu želeu, mm -hmm. u koju su upali i ne mogu se izvući. Zašto? Zato što, nažalost, velika većina ljudi, čak nije ni većina, mm -hmm. nego gotovo svi na ovom svijetu žive u tom želeu svijesti. Čak bi to usporedio s močvarom gdje sve trune i raspada se. Iako ako čovjek barem malo isturi nos i udahne čist zrak, za njegovu, je to već ogromna radost. A kad je čovjek makar i na tren bio u nebu, kada je iskusio pravu ljubav Božiju, kada se očitovala cijela njegova suština, onda, naravno, kad padne u tu močvaru, kad zapne u njoj, Čovjek se nastoji vratiti tom stanju istinskog života. Jer sve što nas okružuje pokaže se kao obična iluzija. Da, ona je stvarna, ona postoji, postoje naši problemi, naša tijela i mi smo ovdje. Ali da bismo shvatili koliko je to sve samo močvara, potrebno je barem malo poletjeti iznad nje tada ćeš shvatiti što je život i što je sloboda ali kad se čovjek nađe u toj močvari zaglavi u njoj i pokušava izaći uzburka tu kaljužu i ona ga još više usisava to je kao močvarni mud i stvarno, teško je ljudima, pokušavajući se izvući. Ali opet, čemu oni teže? Jednostavno pitanje. Teže li tom blaženstvu, potpunosti? Naravno, oni ne teže životu i ne teže Bogu. Su svoju pažnju i snagu daju na borbu s tom močvarom, s tom prljavštinom. I tako, uzbrkavajući je oko sebe, i pokušavajući poskakivati i iskočiti čovjek još više potone jer prijatelji protiv džavla se nemoguće boriti njega se ne može pustiti može se ne činiti ono što on šapće ali pobijediti ga u kakvoj borbi Uostalom, Java je nematerijalna struktura. Mi materializiramo sve što nam on diktira. I tu treba jednostavno razumjeti Zašto se nalazimo u takvoj kaljuži naših života i zašto se događa da i nakon što doživimo uzlet, mi, oprostite, oh, kao očerupana ptica, jednostavno padnemo u tu loku blata i više ne možemo poletjeti. Da bismo to razumjeli, mislim da moramo pažljivije pogledati sebe, kako živimo, koje su nam vrijednosti, jer svi želimo ono što nam šapće šaitan. Stvarno je tako. Kada spoznamo i shvatimo istinu, kad je znamo, već osjećamo i shvaćamo kako treba živjeti. Još uvijek polazeći od toga što su tako živjeli naši roditelji. Tako su živjeli i žive svi naši poznanici. I uopće, svi na svijetu tako žive. Kada oprostite ono što je banalno i neizbježno mrtvo, daleko je vrijednije od onoga što je vječno. Svjetlo i daje istinski život. U tome je smisao. Mi ne shvaćamo što je život. Ako je čovjek iskusio ljubav i pao, barem razumije. Da, on gubi spokoj. Jasno je da se ulači u borbu s tim mislima, sukobima, preispitivanjima. A ta borba nije ništa drugo nego hranjenje sotone. Znači, želimo riješiti probleme u ovom svijetu, a onda, kada ih riješimo, počet ćemo se baviti svojim duhovnim rastom. Ili naprotiv, krećemo u potragu za duhovnim, opet s ciljem da dobijemo nešto ovdje. Fizičko zdravlje, nekakvu popularnost ili slavu. U ostalom, koliko ljudi putuje na razne duhovne obnove, u razne ašrame, na razna sveta mjesta, u potrazi za nekakvom silom, nekakvom tajnom, da bi kasnije mogli podučavati druge ljude. To jest, ne da bi sami steknu život, ne da pomognu ljudima steći taj život, nego čista potraga za popularnošću ili nečim drugim. Zaista je tako. Ljudi zaborave da kada se samo malo izdignu iznad drugih i dobiju barem malo slave, za dobiješ kante, prljaštine i blata. Mrzit će te svi redom. Zašto? Jer ta mržnja i te kante prljaštine su porezna popularnost. To dožive svi, osim oni koji doista zdušno služe sotoni. Njih on štiti. Takvih je u svijetu jako malo. A svi ostali, čak i oni koji su pod vlašću, pa opet, što znači biti pod vlašću Sotone? Svaki čovjek koji ovdje stekne moć ili popularnost, susreće se s onim što nazivamo džavlom ili Sotonom uostalom na bilo kojem položaju čovjek doživljava mnoga iskušenja to je doista tako čak i ako je stekao iskustvo zna što je život zna što je uzlet doista zna što je blaženstvo baš ta božja ljubav uronivši opet u močvaru ne održavši se na toj visini čovjek se susreće sa svakodnevnim životom i ovdje toliko uroni u to zbrku da koliko god se pokušavao izvući krila su mu podrezana ima dobri primjera recimo čak i u religijama ako uzmemo siluana atonskog to je vrlo popularni poznati čovjek koji je živio teškim životom jednom primiši blaženstvo i izgubiši ga 14 godina borio se da ga vrati. On o tome priča na zanimljiv način, ali ne govori istinom. Zašto se morao tako dugo boriti da bi kasnije mogao udahnuti punim plućima? A zapravo je sve jednostavno. Bio je okružen ljudima, imao je posla s financijama i mnogim drugim stvarima. Život ga je vrtio i iskušavao ali kasnije je pričao da je bio u strogom asketizmu. A što znači da je bivao u, u tom asketizmu? Da, samog sebe je nabrijavao da se svega odrekne. Ali je to sve imao. To je ta unutarnja dvojnost koju mu je šeitan nametnuo. Ona ga je i držala u toj močvari kao sidro dok nije shvatio svu jednostavnost i doista svu iluzornost ove močvare i ovog svijeta. Tek je tada mogao ponovno udahnuti punim plućima, jer živimo u takvom svijetu. Za nas je tu puno vrijednoga. Mnogi s pravom kažu, a što ako si gladan? Ili ti je hladno, vani je ledeno, šta, trebaš biti gol na hladnoći? A da bi se obukao, imao krov nad glavom, treba zaraditi, treba raditi. Točno. Da bi nahranio svoje tijelo, da bi ga državao zdravim, trebati novac. To je također jak argument naše svijesti, prijatelji, a tko vam je rekao da trebate biti siromašnim goli, u tamo nekoj špilji ili negdje slično. Tamo će vam biti još teže. U takvom stanju praktički je nemoguće postići uzlet. Zašto? Mnogi su otišli u Osamu, ali nekako im nije išlo i vraćali su se. Zašto? Zato što su se našli licem u lice s manifestacijama džavla. I što se čovjeku više daje, što je bliže Bogu, to se demon jače diže proti njega. A kada je čovjek prisiljen preživljavati, suočava se s hrpom problema. Čak i ako postane pustinjak i slično, Nailazi na vrlo snažan otpor vlastite svijesti i iskušenje je doista veliko koje se krije u njegovu ponosu. Zato što počinje sebe uzdizati da je bolji od drugih i Boga je dužan voljeti. Bog nikome ništa nije dužan. Obratite na to pažnju, molim vas prijatelji bog ti ništa ne duguje i nema nikakvu obavezu prema tebi dao ti je priliku priliku steći život to je ogroman poklon za tebe prijatelju i sada sve ovisi o tebi zašto zato što ti je bog svom milošću dao pravo izabrati život ili zaslužiti smrt ući u raj ili otići u pakao to je tvoje osobno pravo i njega ti ne može nitko uzeti. Čak ga ni Bog ne može uzeti, a kamoli šeitan. Tu je naš osobni izbor najvažniji. Zašto? Ako smo podlegli nekom iskušenju, zanijeli se materijalnim, zaboravili na Boga. Eto odgovora. Ako ne izaberemo život i ne živimo, onda ćemo neizbježno umrijeti. Sami sebe zakopavamo svakog trenutka kada zaboravimo na Božju ljubav. Jer nitko nas ne spričava da radimo čak i vrlo složen posao koji zahtjeva maksimalnu koncentraciju, a u isto vrijeme da ostajemo u ljubavi s Bogom. Nitko nam ne brani graditi kuću dok volimo Boga. Nitko nam ne brani da se družimo s prijateljima bivajući u ljubavi Božive. Nije li tako? Vidite kako je sve zapravo jednostavno. Kakva močvara može povući čovjeka ako je on u ljubavi Božjoj? Nikakva. Jer ne postoji ništa veće od Božje ljubavi. I ta se močvara pretvori u kap. Prozirnu, bistru, koja brzo nestane kad postoji Božja ljubav. Sve je jednostavno. Ako te je povukla, prijatelju, ako si upao u situaciju da ne znaš kako izaći iz nje, iskreno promisli i ne laži Bogu. Ovo je važno. Iskreno razmisli i odvaži. Što je za tebe važnije u ovom trenutku? Da, shvaćam da budu razne situacije u životu. Neke su vrlo teške, neke čak i gotovo nerješive i s lošim ishodom. Ali tada se pogotovo moraš držati Boga. Ako si već upao u lošu situaciju sa svojim zdravljom, s poslom, nebitno čime, svijet je danas takav, surov je, posljednja su vremena, prijatelji, tako i treba biti. Ali čak i u toj situaciji, nametnutoj današnjim vremenom. Ako si se našao u najmračnijem kutu, zapamti jedno, postoj izlaz. A taj izlaz je Božja ljubav. I nitko ti je ne može oduzeti, ako se sam ne okreneš od Boga. Bog se nikada ne okreće od čovjeka. On ti uvijek pruža svoju ruku, pitanje samo hoćeš li je primiti. Hoćeš li ispružiti svoju ili ne, ili ćeš i dalje tonuti u tu močvaru i opravdati svoje stanje time što imaš puno problema, bez mačem. Kako možeš voljeti Boga u vrijeme kada imaš toliko problema? Bilo da se radi o zdravlju, financijama, poslu, odnosima s drugim ljudima, a ti sjedni prijatelju, Smiri se i iskreno pogledaj koliko vremena provodiš na udovoljavanje šeitanu. U ostalom svojim strahovima, brigama za materijalni svijet i za sve osobno u ovom materijalnom svijetu, upravo svim tim emocijama hraniš sotonu. Daješ mu ono što je Bog dao tebi za stjecanje života, a ti to daješ šeitanu da bi on postao jači, da bi vladao tobom, da bi ti stvarao uvijek nove probleme i da bi te odvratio od ljubavi Božije. I umjesto ljubavi Božije daje ti bol i patnju. Je li to pošteno? Jesi li toga vrijedan? Ako izabereš prljaštinu, nečistoću i neizbježno smrt, to je tvoj izbor. Čak ti ni Bog ne može pomoći, jer to je tvoj izbor. Ali ako izabereš ljubav Božiju, gdje god da si, znaš, prijatelju, čak i u najtežoj situaciji, ako imaš jedan trenutak, da samo pogledaš na ovaj svijet, samo jedan trenutak tvog života, posljednji trenutak, posveti ga ljubavi Božjoj. Vrijedno je toga, jer ništa nećeš izgubiti, ali možeš puno dobiti. U tome je smisao. Ne vrijedi tugovati, ni zbog čega na ovom svijetu, ni zbog čega materijalno, što god da si izgubio. Čak i zdravlje, da, o njemu treba voditi računa. To je naše sredstvo za komunikaciju i život u ovom svijetu. To je naše tijelo, ali to nismo mi. I to je važno. Ako to ne shvatiš, ostaćeš u ropstvu vlastitog tijela tvoj će ti nokat biti puno važniji od osutnosti Božje ljubavi unutar tebe. ako si ga ne daj Bože zarezao i slično, jer ipak je to tvoj noktić. I ako ne daj Bože nešto u tijelu oboli, to je tako tužno, tako problematično. A to što si za to vrijeme manipuliran šeitana, pa što briga, samo da je tijelu ugodno. I dati u glavu ne dođe puno loših misli. Zar ne živimo tako? Tako prijatelji? Ali to možemo promijeniti, doslovno u trenu. Mnogi se pitaju kako izaći stanja kada si izgubio Božju ljubav? Ona je u tebi već bila. Puno smo pričali o tome kako je steći i vjerojatno se još puno toga mora reći. A kako vratiti to stanje? Kažu da je potrebno mnogo truda, kao onaj lik Satosa kojega smo spomenuli. 14 je godina potrošio. I drugi kažu, čak i naši prijatelji, zarobljen sam i ne mogu se izvući. Tako me uvuklo i uskomešalo. A šta ću sad? I koliko će mi trebati vremena? Koliko vremena, prijatelji? Odgovorit ću vam. Samo dva trenutka. Prvi je shvatiti. Kamo ćeš? Ako ćeš Bogu, ako ćeš životu, ako ćeš radosti, ako ćeš uzletu, a ne truljenju u močvari, to je samo jedan trenutak za svoj odabir. Drugi, pa to je poslati džavla što dalje. To je to. Zar je to puno? Treba li čovjeku puno vremena da se ispuni Božjom ljubavlju? Da se zaista rastopi u njegovoj ljubavi, u njegovoj radosti. Da se čak i tvoje tijelo ispuni njegovom ljubavlju. To je tako. Kada smo ispunjeni Božjom ljubavlju, osjećamo je čak i fizički. Jer u to vrijeme duša pjeva i sve iščezava. Čak prosite, dok si u močvari, počinješ primjećivati da je ona puna života. Života koju daje Bog. Čak i taj džavo koji ti počne šaptati svakakve gluposti, da bi to udaljio, shvaćaš da i on postoji samo zato što ga mi hranimo Božjom ljubavlju, tom silom koju nam daje Bog za stjecanje vječnog života. Ti imaš pravo ne davati je njemu, nego je koristiti za sebe. Shvatiši to, ispuniši se tom ljubavlju, svaki čovjek može steći život, jer takva je volja Božja. Svaki čovjek ima pravo postati čovjek. Postati jednak među jednakima. Dostoja među dostojnima. To je smisao našeg postojanja. Drugog smisla nema. Recite, može li smisao naše života biti bilo koga od nas, samo truljenje ovdje, u ovoj močvari i hranjenje sotone vlastitim životom. Nije li vam to smiješno, prijatelji? Jako je smiješno kada gledaš sa strane, ali kad upadneš u to, prijatelju, to ti jednostavno ne vidiš. Dakle, samo dva trenutka. Pogledati sebe i presati, hraniti sotonu. Početi voljeti Boga. A da bismo se punim plućima ispunili Božjom ljubavlju, prvo treba naučiti voljeti jedno drugo. Stoga, prijatelji, ako još nismo preplavljeni Božjom ljubavlju, počnimo s malim, s ljubavlju jedni prema drugima. A ako smo preplavljeni Božjom ljubavlju i osjećamo je u toliko bolje, jednostavno se volimo. Hvala. Hvala vam. Veliko hvala Igore Mihajlović. Mir s vama i ljubav Božja.